Prvačić iz pet banovičkih osnovnih škola obradovani su novogodišnjim paketićima koje je za njih obezbijedila općina Banovići. Tim povodom u Bosanskom kulturnom centru upriličena je priredba i podjela paketića za više od 200 prvačića koje im je uz djeda mraza uručio općinski načelnik Bego Gutić. Želim da se posebno zahvalim osnovnoj školi Grivice, osnovnoj školi Banovići, njihovom osoblju, učiteljicama, nastavnicima koji su pomogli u organizaciji ove priredbe. Još jednom puno sreće, zdravlja, uspjeha u narednoj godini, da ste mi živi i zdravi. Sretna nova godina, živi bili! Dječja sreća i dječji osmijeh je najveće bogatstvo, a podjelom novogodišnjih paketića organizatori su i ovaj put uspjeli izmamiti brojne dječje osmijehe.